dva, onda imate primjerice svu ovu hrpetinu desnih stranaka, dakle Domovinski pokret, Most i ne znam više kako se zovu, koji su se uključili u lažni prosvjed kvazi svinjogojaca. Prosvjeda više nema. Prosvjed je nestao. Nema ga. Od kad ga nema? Nema ga od nedjelje, kad sam hrvatskoj javnosti jasno pojasnio, da su se, osim što su to bili kvazi prosvjedi protiv afričke svinjske kuge, ljudi koji nemaju veze sa svinjogojstvom, a to se itekako zna i vidi, uključili su se i ljudi koji su identificirani od sigurnosno-obavještajnih službi kao osobe koje pripadaju ekstremističkim skupinama, koje isto nemaju veze sa svinjogojcima, ali vjerojatno muči kao i ove, da u vladi 2023. 10 godina nakon članstva u EU, nakon što su različite vlade prije nas surađivale s manjinama, gdje su i u Sanaderovoj vladi, i u Kosoričinoj vladi, recimo predstavnici SDSS-a imali ministra u vladi. Sad zamislite ovo, prije 15 godina i više, to nije problem, ali problem 2023. Kako to može biti problem 2023. nakon što smo ostvarili sve naše strateške ciljeve? Kome to može biti problem? I to u vremenu kad u našem mandatu realiziramo Schengen, euro, Rafale, Pelješki most, LNG terminal, veće plaće, prosječne, medijalne, minimalne, veće mirovine, veće naknade, evo vam sada inkluzivni dodatak za osobe s invaliditetom, više od 250 milijuna eura više, dječji doplatak 90 milijuna eura više, koridor 5C, povezivanje svih mogućih dijelova Hrvatske na način da dajemo šansu ravnomjernom regionalnom razvoju zemlje i ostvarimo sve što smo obećali u zadnjih 7 godina. Dakle, jasna postignuća naše vlade u odnosu na ništa što dolazi od oporbe, osobito ove krajnje antisistemske ili lijeve ili desne. E, tu je ta ogromna razlika. Dakle, to je ono što sam vam govorio. Imamo dvije političke Hrvatske. Jednu koja vuče zemlju napred, a to je ova koju predstavljamo mi i naši partneri u parlamentarnoj većini, i ova koja će na različitim varijantama dvije teze, jedna zločesti HDZ surađuje sa Srbima u Hrvatskoj i a priori su svi korumpirani, nas optuživati. Pa će neke minorne strančice i persone izlaziti pred medije, dobivati prostor i sve nas optuživati za korupciju. Pa ne ide to tako. I da pače, pozivam još jednom DORH pozivam, da obrate pozornost ozbiljnije na ekstremističke skupine u Hrvatskoj i obave svoju dužnost. To govorim jasno i glasno. Bez da kršim bilo koji propis, otkrivam državne tajne, nebuloze koje mi neki ljudi koji se nekada bavili time ili neki pravnici koji veze nemaju o čemu govorim, puštaju eter, su sve krive i netočne. Moja zadaća kao premijera je da upozorim javnost. Ne da dignem paniku ili sijem strah, jer nas je možda nešto strah tih ljudi, ali da budemo svjesni da postoje ljudi u Hrvatskoj koji imaju i takve namjere, koji bi nasilnim metodama rušili ustavni poredak. I u momentu kad sam ja to rekao u nedjelju, svi vi ste odustali od intervjua s tim ljudima. Svi. Kak? Kak ste najedanput odustali i prosvjedi su nestali? Tako što smo razotkrili ih i raskrinkali do kraja. Kao što i ovo što smo govorili u vezi navijača, jer se trudimo i radimo, smo saznali od babe Vange, tako smo i ovo rekli do kraja istine. Bitno je napraviti vrlo jasnu distinkciju Hrvatske od onih koji govore istinu i trude se i rade za boljitak hrvatskih građana i gospodarstva i onih koji zajedljivo špekuliraju, kritiziraju, difamiraju bez jednog argumenta. To vam je ta velika razlika. Vodite računa o tome, to ljudi vide.